Pozdrav svima! Danas vam pripremam zamjenu za kavu, pa ako pijete kavu i osjetite neke njezine nuspojave poput tjeskobe, anksioznosti, ubrzanog rada srca, naglog pada energije, depresije, onda će vam ovo biti odlična zamjena. Ovaj napitak se bazira na biljci koja se zove maka. Vjerojatno ste već čuli za nju, ali možda ju niste konzumirali. Radi se o biljci koja je iz porodice adaptogena, a to znači da nam ona pomaže da se bolje nosimo sa stresnim situacijama u životu. Maka, za razliku od kave, ne sadrži kofein, ali će vam s druge strane dati tu energiju koju želite. Utječe na libido i utječe na hormonalnu ravnotežu, što je danas vrlo bitno. Također sadrži mnoštvo minerala i vitamina, od kojih su recimo najpoznatiji željezo, cink, magnezij, selen, fosfor, tako da nećete morati posezati za nekakvim dodatnim dodacima prehrani. Neki standard je 1 čajna žličica na 1,5 deci tekućine. Sad, da li želite da to bude voda ili mlijeko, svejedno je. Ja ću staviti više, zato što nas je ovdje nekoliko, pa ćemo piti. Dodat ću sirovi kakao. To je organski kakao koji ima jako puno magnezija i on nam istovremeno daje energiju. I nekako mi je odličan okus kada je on unutra. Više volim kada je s njim nego bez njega. I ja ću dodati biljno mlijeko, znači orahovo, napravljeno kod kuće. I dodat ću malo, zato što ću sa pjenilicom izmiješati. Evo, to je dovoljno za početak. I onda ću dodati još mlijeka. Ja obično volim zasladiti ovaj napitak i koristim javorov sirup, ali vi možete zasladiti s čim god želite, znači to je vama na volju. Sad, ima ljudi kojima sirova maka malo sjedne na želudac, dakle osjete nekakve probavne smetnje. U tom slučaju je najbolje zagrijati, ali morate paziti da ne dođe do vrenja. Ja ću to ovaj put isto napraviti zato što sam nekako osjetila kad ju na taj način konzumiram da mi jače djeluje. Ako vam se svidio ovaj video, lajkajte ga, podijelite ga s prijateljima i prijavite se na naš kanal.